Ćao svima, Evanus u Games Prodak i danas slažemo tim za Food Draft, ali prije toga ćemo otvoriti ova dva peka. Idemo prvo na Premium Gold Players pack, Griezmann je na peku i da vidimo tko će biti u peku. I ovo je Feguli. Idemo sad na ovaj drugi mega pack i ovo ćemo skipat. Skip. I De Rossi, ok, njega na transfer listu. I sad idemo preći na Food Draft slaganje, 15.000 dajemo. I da vidimo te formacije, inače danas ćemo pokušati složiti neki dobar BPL, tako da eto. Uglavnom, evo ovdje sad imamo neke formacije, nisu loše, a nisu sad ni pretjerano dobre. Ja bih htio probati ove 4-3-1-2, imamo golmana, imamo ono 3 u sredini, 2 napada, imamo ovdje 90 Aguera, tako da ću ovdje 90 Aguera, iako ovdje imamo i Shaqiria, Neymara, Higuaina, odnosno Higuaina i Starića. Ja ću ovdje uzeti Inform Aguera 9. Ups, sad sam možda na CB, to nisam htio. Opa, ovdje imamo gospodin Ekiza iz engleske, odnosno španjolske lige. I da vidimo ovdje napad. Čekaj, sve mi se više čini da ćemo ipak slagati dobar BPL, a ne BBV. Čekaj, što sam ja rekao da ćemo pokušati slagati? Ja sam htio slagati španjolsku ligu, ali kad sam dobio Aguera i Vardija za napad, to je nešto nevjerovatno i ja bi sad stvarno htio neku englesku složiti. Ajde ovdje ovog Torresa, ajde idemo dalje. Da bi, 90, plavi Modrić, Marquisio, Pogba, Yaya Touré, Modrić, Iniesta. Ovdje ću ja uzeti odnosno ovog Modrića, pošto je prosto kartica nevjerovatna. Ovdje imamo gospodina Schweinsteigera i tu ćemo njega i uzeti, pošto nam on nekako tu najbolje odgovara. I ovdje možemo uzeti, ovdje nam baš ne paše nitko. Ok, ovdje je Njemac, Španjolac. Ovdje možemo ovog Bruna uzeti i to se na kraju ovdje sad super poklopilo. Samo sekundu, ovdje ovako. Znači ovo se sad ovdje super ovako poklopilo, tako da idemo dalje. I ovdje nemamo, ovdje zapravo imamo Tremulinasa, ostalo nam se tu niko baš ni ne uklapa. Ajde da vidimo sad ovdje Koscielny. Joj, Koscielny može. Zamijenimo ovo i dobijemo chemistry i tu Koscielny također je na neko ok. I Bellerin, Inform Bellerin. Ovo je timčina i pol za sad. I ovdje imamo, ajmo neko dobar. Subašić ovdje ne paše, Trap ne paše, Trap zapravo. Ovaj zelen link i ti također imaš zelesi, ali ovdje ćemo uzeti gospodina Iraizo. Iraizos. Ajde njega. Bolje je ovako golman. Ajde idemo ovdje sad na stopere da vidimo ovdje. Imamo Zabaletu i ovdje, šta će nam Zabaleta. Ali ovdje eto uzet ćemo ovdje Juan Frana, ako slučajno dobijemo neke Španjolce pa nešto skombinirali. Godin ovdje, pošto ajde, dobra je kartica. Schneiderlin i Herrera, ja mislim da nam je on trebao i on ovdje ako dođe povezuje se i to ekstra chemistry. Ajmo idemo dalje, opa dobili smo sad ovdje običnog Iniestu, ali on nam stvarno nešto pretjerano neće trebati. Sancheza svakako, ali ajte, uzet ćemo ovdje Sancheza protiv Cazorla, nemam neke šanse. Ovdje ćemo uzeti Ronaldo, ali Ronaldo najvjerojatnije neće igrati. Od prve, mislim, pada chemistry ovdje sa 9, to ne želim. Nije ni on na dobrom nekom chemistryu. Ok, idemo dalje, ovdje nemamo ništa posebno, tako da ajde s ovog Santosa. Idemo dalje u Navas. To je, da, Jesus Navas, Hernanes, Aurier. Ovdje ćemo ajde uzeti Navasa, pošto je to engleska liga, pa ajde. Ovdje ćemo najbolje grejtovanog, pošto nam ne silveri ne trebaju, ajde. Mogu sam onog 94 pay silvera. Opa, Rooney, to je to. Mislim, lijepo ima Rooney u ekipi. I ovdje bi Rooney i dobili bi plus 2 chemistry i to je ubica tima. Ok, i ovdje imamo Gaju. Gaja, odlično nam dođe Gaja ovdje. To će biti super zapravo. Gaja, ovdje dobit ćemo još jedan link, extra link i to je to. Dobro, sad ovdje može sam padat chemistry. Da, imamo još golmana. Koji bi nam golman ovdje najbolje odgovarao, ne padam nikom ovako na pamet.
Čeha definitivno, ali ovdje imamo ovako, čekajte. Francuska ne paše, a ovaj tu je Španjola. Sako da ovdje Čeha, najbolje ovdje Čeh i on se veže ovako sa Kostjelnijem i to bi bilo to. Ovdje najbolje bi se uklopio ovako Bruno, pošto je iz Španjolske lige. Ali ono, Modrić je Modrić. To jest, to ti je to ti, ma Modrić sad više manje. To jest, ovdje nam ne treba ovako nitko. Ovdje bi sio ovog iz Bajerna. I čekajte samo sekundu da ja nešto provjerim. Da li bi, ne bi. Mislio sam ovdje Godina, ali ne pa će nešto pretjerano. Juan Fran također, ono. Uglavnom, ovdje ćemo ostaviti Modrića. I imamo još trenera, daj Bože da dobijemo nekog dobrog. E, čekajte sad. 90, to jest vidimo odmah ovako. I ova dva vide daju po dva, tako ovog Martins. Pošto eto da će dodati neki link Ronaldu. 182 se ukupan rating ekipe, nije toliko loše. Čekajte, nećemo danas igrati. I u idućoj epizodi igramo, danas samo sastavljam ovaj tim. Uglavnom, Ronaldo ćemo najvjerovatnije odmah na početku utakmice ubaciti, ovdje umjesto Runija. Ali uglavnom, vi pišite dole u komentare šta da izmijenim. Naravno, nemojte govoriti nešto šta je glupavo. Dobra, ajde Bruno, ajde, glupavo mi opet Bruno, šta on, pogledajte ovdje usporedbu sad Modrića i Brune lijevo sa strane. Nigdje logike da stavimo Brunu umjesto Modrića, znači stvarno i dribbling i pas i šut i pace pogotovo. Uglavnom ljudi, to je to što se tiče ovog kratkog videa, nadam se da vam se svidio, ako je ostavite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!